prepustio sam sve tebi. I rekao sam da ćemo sve napraviti kako ti želiš. Ali ti nisi učinila ništa. Ja znam da ti želiš biti sa mnom. Ali ako te je strah donijeti odluku, onda prepusti meni. A dobro, a kako ti to misliš izvesti? Idealno bi bilo maknuti se odavdje čim prije. Iz ovog kvarta. Što se mene tiče, možemo na kraj svijeta, ali ne bi mogao zbog Mile. A Marta? A Marta će se morat pomiriti s tim.